Nastavak druge sjednice gradskog vijeća započete krajem prošlog mjeseca, održan je danas u Srebreniku. Vijećnici su raspravljali o 6 tačaka dnevnog reda koje su usvojene uglavnom jednoglasno uz prilično obimne rasprave. Vođena je vrlo konstruktivna, kvalitetna rasprava posle koje su donešene vrlo bitne odluke za funkcionisanje grada Srebrenika, a to su prije svega nacrt odluke o potrebi obavljanja javnog oglasa za izbor i imenovanje zamjenika pravobranioca u gradskom pravobranilaštvu, zatim nacrt odluke o izmjenama i dopunom odluke o određivanju matičnih područja i vođe jedinstvenih matičnih knjiga, zatim razmatranje nacrta odluke o izmjenama i dopunom odluke o jedinstvenim kriterijima za raspodjelu sredstava u budžetu grada Srebrenika za boračke populacije, odnosno boračka udruženja, zatim razmatranje nacrta odluke o prestanku rada javne ustanove Centar za edukaciju i obrazovanje odraslih u Srebreniku, zatim usvajanje izvještaja o rješavanju upravnih stvari u upravnom postupku u službi grada Srebrenika i kao posljednju razmatrali smo informaciju o stanju sigurnosti na području grada Srebrenika za period 2020. godine. Iako je za danas, pored nastavka druge sjednice gradskog vijeća, trebala biti održana i nova treća sjednica, nakon dogovora predstavnika političkih klubova, to vijećničko zasjedanje prolongirano je za naredni mjesec.